A za nas poruka glasi: nemojte da se prepadate, nemojte da odustajete, nemojte da se navikavate na osrednjost, na nekakvu mlaku pobožnost, jer mlakost je nepodnošljiva crkvi. Gospod je došao da baci oganj na zemlju. Duh crkve nije duh mlitavosti, mlakosti, kukavičluka, kompromisa, straha, da ne kažemo strasti i grijeha. To je ognjeni duh, jer je sišao u vidu ognjenih jezika. Naravno, tu se ne misli na rasplamsanost strastima i nekakvim umišljenostima. Tiha, ali postojana revnost na polju vrline, molitve, blagodarnosti, trpljenja, opraštanja, a nadasve vjernosti i odanosti Svetoj Trojici i svetoj vjeri pravoslavnoj.